Mikroskopi, dronovi, oprema za snimanje i montažu i još puno toga iz područja novih tehnologija na raspolaganju je daljskim osnovnoškolcima. U školskom dvorištu izgrađena je vanjska interaktivna STEM učionica koja će biti na raspolaganju i gostima iz drugih škola, a učitelji i učenici osnovne škole u Dalju u sklopu projekta Kozmos prošli su i brojne edukativne radionice i treninge, čulo se na završnoj konferenciji projekta. Išla sam na video montažu i naučila smo raditi neke igračke pomoću kemije i išla sam na edukacije za dron, to smo gledali kako se radi i naučila sam koristiti fotoaparat i malo poboljšati vještine sa kamerom. Jako mi se svidjela najviše filmska skupina i to jednog dana želim raditi nešto vezano za to. Najviše mi se svidjela filmska skupina u kojoj smo naučili koristiti nove kamere i gledali smo kako upravljamo dronom, kako upravlja se dronom. Ima nešto što sam naučila novo, koristiti za dalje? Naučila sam kako upravljati 360 kamerom. Škola u Dalju je jedna od samo 15 škola u Hrvatskoj kojoj je u sklopu poziva jačanje STEM vještina i razvoj regionalnih znanstvenih centara u osnovnoškolskom i srednjoškolskom obrazovanju odobren projekt Kozmos kvalitetno obrazovanje za modernu osnovnu školu. Kroz 2 godine provedbe projekta puno toga smo postigli, napravili i naučili. Kroz jačanje STEM vještina učitelja i učenika te modernizacijom i opremanjem infrastrukture škole unaprijedili smo kapacitete naše škole, ali i pripremili zapravo naše sve sadašnje i buduće učenike da djeluju i napreduju u visokotehnološkom društvu 21. stoljeća. Smatramo da je ulaganje u učenike, u mlade ljude, zapravo ulaganje u budućnost i da će znanja i vještine koje su stekli pomoći da budu spremni za budućnost i na kraju što će doprinijeti razvoju društva. Projekt je vrijedan više od 500 000 eura, najvećim dijelom financiran je sredstvima Islanda, Lihtenštajna i Kraljevine Norveške, dok je manji dio osigurala Hrvatska. This is the great project. Ovo je sjajan projekt, djelomično zato što se provodi ovdje gdje se i provodi. Ulaže se u mlade i u budućnost. Smisao poučavanja je širenje vidika i uma, bez obzira odakle dolazite i tko ste. Morate prenositi istu stvar i ovo je u stvari jedan od razloga zašto provodimo i financiramo ovakve projekte u regiji. Započeli smo suradnju još prije puno godina s Nansen centrima u ovoj regiji. Na poziv Nansen dijalog centra iz Osijeka uključili smo se u ovaj projekt. Učitelji ove škole posjetili su školu u Lillehammeru u Norveškoj i obrnuto. Putovao sam po bivšoj Jugoslaviji i zadivljen sam načinom na koji ste nakon brutalnog rata uspjeli ponovno stvoriti zajednice. Možete biti ponosni zbog toga. U to su se mogli uvjeriti i učitelji iz Norveške koji su ovdje osjetili srdačnost i pozitivnu energiju i vjerujem da će se suradnja nastaviti. Razmjena iskustava je nešto što treba činiti putem ovakvih projekata. Ono što je važno još istaknuti da ćemo se u narednom periodu potruditi da se ovakvi projekti i dalje održavaju za djecu koja su posebno darovita. Ono što je značajno da smo u smjeru proučavanja zvijezda svemira dosta daleko otišli s obzirom da i na znanstveni centar u Josipovcu Punitovačkom opremljen je sa zvjezdarnicom, no na neki način svima je važno ono prepoznavati što djeca žele i drago mi je da su ovo uključeni i njihovi učitelji, mentori, ravnatelji i naravno svi u obrazovnom procesu. Posebno je važno što završetkom provedbe ovoga projekta priča nikako ne prestaje, već praktički započinje u smislu zbog kojega je i pokrenuta.